Poznata je po svom visokom sadržaju antioksidansa i fitonutrijenata, što joj daje brojne zdravstvene koristi, a neke od najvažnijih su: poboljšava vid. Crna rotkva je izvrstan izvor vitamina A i luteina, što pomaže u održavanju zdravlja očiju i sprečavanju degeneracije mrežnice. Pomaže u prevenciji srčanih bolesti. Crna rotkva sadrži antioksidanse koji pomažu u smanjivanju rizika od srčanih bolesti. Poboljšava imunitet. Crna rotkva je bogata vitaminom C, što pomaže u poboljšanju imuniteta. Pomaže u održavanju zdrave tjelesne težine. Crna rotkva je odličan izvor vlakana, što pomaže u održavanju zdravog probavnog sustava i održavanju zdrave tjelesne težine. Pomaže u održavanju zdravlja kože. Crna rotkva sadrži antioksidanse koji pomažu u održavanju zdravlja kože i sprečavanju starenja. Ukratko, jedenjem crne rotkve možemo poboljšati imunitet, spriječiti bolesti te održati zdravlje crijeva i kože te optimalnu tjelesnu težinu. Crnu rotku možete jesti sirovu ili kuhanu. Može se pripremati u različitim oblicima, a može se kombinirati sa različitim namirnicama i kuhinjama. Možete eksperimentirati i pronaći način koji vama najviše odgovara.